Ćao svima, dobrodošli na moj kanal Najbolji recepti Sejda. Danas pravim čokoladnu tortu. Tortu koju svi voli, a pogotovo djeca. Da krenem s pripremom odmah. Za tortu mi je potrebno 300 g mljevenog keksa, 50 g čokolade u prahu, 70 g rastopljenog maslaca i 100 ml mlijeka. Za kremu 500 ml slatkog vrhnja, 250 g mascarpone sira, 200 g white cream sira, 100 g bijele čokolade, 200 g nutelle i 4 kašike šećera u prahu. I za glazuru 250 g mliječne čokolade i 200 ml slatkog vrhnja. Sad ću da radim koru. 300 g mljevenog keksa, 50 g čokolade u prahu, 70 g otopljenog maslaca i dodat ću 100 ml slatkog mlijeka i sve dobro izmiješati. Koristit ću kalup 26 cm. Stavila sam PET papir i sipam u kalup. Kada sam završila koru, ostavit ću u frižider dok ne napravim filove. Ću umuti slatko vrhnje. Umutila sam slatko u vrhnje i radim dalje. Sir i šećer u prahu ću da umutim. Sastavit ću sve zajedno i sve dobro izmiješati. Ponovo ću koristiti mikser i dobro umutiti. Kremu ću da popolovim na 2 jednaka dijela. U jedan dio ću dodati 100 g bijele čokolade, a u drugi 200 g nutelle. Bijelu čokoladu sam stavila u mikrovalnu i rastopila. Bijelu čokoladu sam stavila u mikrovalnu da se rastopi. Kada sam umutila filove, izmiješala sve, dodat ću na koru bijeli fil. Zatim sam dodala drugi fil. Sad ću zagrijati vrhnje. I dodati 250 g mliječne čokolade. Rastopila sam čokoladu sa slatkim vrhnjem.
I evo ga, gotovo, završeno. Ostavit ću na sobnoj temperaturi da se ohladi i staviti u frižider. Sutra ga režim. I evo je torta ostala preko noći u frižideru. I to je tu. Pa do sljedećeg videa, ja vas puno pozdravljam, želim vam svako dobro. U opisu videa napisat ću detaljan recept. Ako vam se sviđa video, pretplatite se na moj kanal, ako već do sad niste. Ćao!